Evo, na kratko početak premijer je rekao da oporba uopće nije fit za izbore, da niste spremni, da bi vama najbolje kao oporbi pasalo da izbori budu za nekoliko godina. Je li to njegova običajna retorika, kako da? To je njegova prepotentna retorika, kao što smo vidjeli jučer u sabornici, gdje onako odgovara sa visine, ali to smo navikli od AP-a ili Andreja Plenkovića, to smo i navikli. Što se tiče Domovinskog pokreta, Domovinski pokret je spreman za izbore sada, da se raspusti Sabor i da su u zakonskom roku 60 dana izbori, Domovinski pokret je spreman za izbore. Podignute su nam još prije godinu dana sve županijske organizacije, sve gradske organizacije, prema tome što se tiče organizacije, Domovinski pokret je spreman za izbore. Što vas čini fit za izbore? To će biti iznenađenje, to će biti iznenađenje. Sa dosta ljudi Domovinski pokret pregovara i bit će javnost obavještena kad se bude znao datum izbora. Tko ide s nama, ko će biti s nama sve, to će biti iznenađenje. Evo, predsjednik Milanović je prozvao pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova, ona traži očitovanje Agencije za zaštitu osobnih podataka. On kaže da je to suludo kako oni priopćenje, odnosno mišljenje mogu dati i kaže zašto nije reagirala kad je ta isti Havija njega prozvao da ima bipolarni poremećaj. Kako gledate na te repliske? Ne znam što bi rekao predsjednika Milanovića, svaki dan čovjek može komentirati, uvijek nešto kaže u eter gdje bi onda svi mi trebali to komentirati. Ja sam rekao i jučer, a ponovit ću i danas. Domovinski pokret nema namjeru komentirati ničiju seksualnu orijentaciju, ničiju vjeroispovijest i ničiju boju kože. Gledamo od svakoga njegova djela. Jel radi, jel krade ili ne krade, gledamo takve stvari. A ko je kakve seksualne orijentacije, ko je kakve boje kože ili vjeroispovijesti, vjerujte, u Domovinskom pokretu je to na zadnjem mjestu.